Dobar dan svima. U svojstvu voditelja savjeta za zdravstvo Mosta, prije nekoliko mjeseci govorio sam s ovog mjesta o devastaciji primarne zdravstvene zaštite u djelatnosti opće obiteljske medicine. Danas govorimo o sustavnom zanemarivanju i uništavanju ginekološke zdravstvene zaštite žena u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Država uopće ne mari za zdravlje žena u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Dokaz tome je provedena anketa koju smo proveli među domovima zdravlja. Dakle, ispitali smo 40 postojećih domova zdravlja što su činili u protekloj ovoj godini na izmaku, jesu li zaposlili ginekologe, mlade ginekologe, bilo kakve ginekologe. Odgovor je porazan. Primili smo odgovor iz 35 domova zdravlja. U ovoj godini 35 domova zdravlja u Hrvatskoj ukupno je zaposlilo 2 ginekologa. 2. Dakle, ne mare za budućnost ginekološke zdravstvene zaštite. Posljedica je to dugogodišnjeg nemara. Uprave domova zdravlja čine ljudi koje je postavilo Ministarstvo zdravstva i lokalne uprave, županijske uprave. Dakle, HDZ sa svojim partnerima već godinama sustavno zanemaruje primarnu zdravstvenu zaštitu. Pokušali smo naći u tome nekakav kriminalni temelj, kao što je to obično tražimo HDZ-u. Međutim, ovdje nema izgleda kriminalnog temelja. Ovo je najobičniji nemar i nebriga. Jer nitko o tome ne govori i ne postavlja nikakva pitanja. Za koji tjedan ministar Beroš uoči siječnja, koji je mjesec preventivnog programa zaštite žena i borbe protiv raka vrata maternice, ministar će vjerojatno početi govoriti o programu koji stoji, sad već 7 godina stoji, počet će govoriti o revitalizaciji tog programa. Mi ga s ovog mjesta pitamo, ko su ti ljudi koji će provoditi taj program? Neka ih pokaže. Gdje je 90 ginekologa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti? Zašto u upravnim vijećima koja je on imenovao sjede ljudi koji uopće ne mare za primarnu zdravstvenu zaštitu u ginekološkoj djelatnosti? Hoće li 2024. godine zaposliti domovi zdravlja kojima u konačnici upravlja i nadzire njihov rad i Ministarstvo zdravstva, hoće li zaposliti više od 2 ginekologa? Evo, neka odgovori na ta pitanja.